Ok, možemo se moliti. Dragi Bože, želimo se približiti tebi. Znamo da postoji jedini način da možemo da se možemo približiti tebe. To je preko tvoje riječi. Molim te, dragi Bože, govori nama sada. Želimo ići duboko u tvoju riječ, da možemo te više slaviti. Otvori naš um sada u ime Isusa Krista. Amen. Molim vas, otvorite vaše Biblije, Galačanima, 3. poglavlje. I volio bih propovjediti od 1. do 5. stiha, ali nisam siguran da će moći. Yeah. Ako želite biti tu, you know, cijelu noć, možemo. Ok, Galačanima, 3. poglavlje. Vi znate povijest što se dogodilo. Apostol Pavao i Barnabas bili su u Antihohi, Siriji na Antihohi. Oni su bili pastori tamo i išli su u Galaciju osnoviti nekoliko crkva tamo. I Pavao je propovjedao pravo evanđela, da su ljudi spašeni po milosti, kroz vjeru, samo u Isusu. I po Božoj moći ljudi su vjerovali pravo evanđele, bili su spašeni. Pavao je osnovio nekoliko crkva tamo i onda Pavao i Barnabas, oni su se vratili u Antiohiju. I nakon toga neki židovi, požidotelji, išli su u Galaciju i počeli su trovati te kršćane tamo. Rekli su, na primjer, da Pavao je bio lažni apostol. Da on je propovjedao krivo evanđele. Rekli su Galatinima, hej, niste spašni samo po milosti kroz vjeru u Isusu. Ne, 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 ne. Trebate vlastitim trudom učiniti nekoliko stvari plus vjerovati u Isusa i onda možete biti spašeni. Da li je to, kako se kaže, ispravno? Nema šanse. Nema šanse. Po židovteli su rekli da je Isus bio dobar, ali nije bio što? Dovoljan. Možete zamisliti. Super što on je učinio na križu, super da on je uskrsto od mrtvi, super, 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 ali mi kao ljudi trebamo završiti njegov posao. Wow. Boža, sačuvaj. Možete zamisliti kada je Pavao čuo što se dogodilo tamo u Galaciji. Čak kako kršćani tamo, mladi kršćani tamo su počeli vjerovati u krivo evanđel. Pavao je poludio. I zbog toga on je napisao ovu poslanicu i on je ih poslao ovu poslanicu. I mi smo naučili kako se Pavao trebao braniti osobno.
njegovu iskustvo, što se dogodilo da on je pravi apostol, da on je propovjedao pravo evanđelje. I on im je rekao, hej, sjetite li se, kako sam vam rekao, što se dogodilo sa mnom, kad sam bio na putu prema Damasku, kako Isus me spasio. Nisam tražio Isusa, tražio sam ubiti kršćane. I ja nisam pravi apostol. Isus me je spasio. On me je dao čast biti apostol. Ja sam pravi apostol. Hej, sjetite li se? Kad sam vam rekao što se dogodilo sa mnom kad sam bio u Jerusalemu. Kako su apostoli tamo? Oni su me primili kao apostol. Nisu promijenili moj evanđelje. Zašto? Moj evanđelje je bio kao i njihove evanđelje od Isusa. I sjetite li se kako sam vam objasnio što se dogodilo kad sam se vratio u Antiho. I kad Petar je došao tamo i kako on je počeo biti kao kukavica. Ja sam mu rekao ispred svima. Ne smiješ biti tako. I Petar me je, kako se kaže, poslušao. Što to znači? Ja sam pravi apostol. Sjetite li se? I onda, kako smo počeli naučiti prošli tjedan, trećeg poglavlje, Pavao se počeo braniti teološki. I podsjetio je Galačine ne na Pavlovo iskustvo, nego na njihovo iskustvo. I danas ćemo vidjeti kako Pavao podsjetio je Galačine na njihovo iskustvo sa Bogom Sinom, prvi stih. Sa Bogom Duhom Svetim, drugi, treći i četvrti stih, i sa Bogom Otcem, peti stih. Možda ćemo samo drugi stih danas. All right. Hajmo možemo početi. Kako Pavao ih podsjetio na njihovo iskustvo sa Bogom Sinom, prvi stih. Pavao je počeo, o, voljeni Galačini, o, pravi vjernici Galačini, ne, o, nerazumni Galačini. Mi smo naučili na grčkom jeziku, to znači anoetos, drugim rečima, nerazumni tikvani. Što se dogodilo s vama? Kako možete vjerovati u krivo evanđele, heteros evanđele? Ja nisam to propovjedao vama. Kako možete to vjerovati? Ne, razumni, tikvani. Tko vas je općinio? Na grčkom jeziku to znači baskajno. Tko vas je pretvarao? Što se dogodilo s vama? Nerazumni tikvani? Sjetite li se kad sam bio tamo s vama? Što se dogodilo? Vas kojemu je bio pred očima naslikan Isus Krist kao raspet. Na grčkom jeziku naslikan, ta riječ je prografan. To je riječ kad, like velik oglas. Naprimjer kad McDonald's ima nešto novo. Oni stavio velik oglas svugdje u Zagrebu. Da možemo to vidjeti. Svugdje. Isto tako Pavao im je rekao, ne razumni Galačini, što se dogodilo s vama? Tko vas je općinio baskajno? Sjetite li se kad sam bio s vama? Kako sam prografan propovjedao o Isusu? Kako ste
vidjeli Isusa u mom evanđelu. Sjetite li se kako sam vam objasnio kako smo svi mi griješnici? I da Bog mora nas kazniti. I kazniti za grijeh je smrt, pakao. Sjetite li se to? I kako ne možemo vlastitim trudom platiti za naše grehe. Sjetite li se kako sam vam objasnio da je Bog priskrbio zamjenu? Da bude kažnjen umjesto nas, ta zamjena je Isus, Sin Boži, druga osoba Svetoga Trojstva koji je došao tu, postao tijelo. Sjetite li se to? I kako je Isus išao na križ? I dok je bio tamo, Bog, kako je Bog Otac uzeo naše grehe, čak i oni koji se najviše sramimo sada prograva. I stavio naše grehe na Isusa. I kaznio Isusa umjesto nas. Sjetite li se to? Tako Isus je umro, ali treći dan kasnije on je uskrsnuo od mrtvih. On je pobjedio, platio je za naše grehe. Potpuno je platio. Sjetite li se ta, kad sam propovjedao o tome? Pred očima naslikan Isus Krist kao što? Raspet na grčkom jeziku. Ester omenos. Drugim rečima, kako je Isus platio tada, ali to traje zauvijek. On je platio jednom zauvijek. Sjetite li se to? Ne razumi tikvani. Kako možete vjerovati da sada vi morate završiti njegov posao? Već je završeno je. Već je završeno. Kako može? To je bio problem tada i nažalost to je problem sada. Mnogi religije kaže da Isus nije Bog, nije spasitelj, Buda je, ne znam, Allah je, Joseph Smith je, ali neki religije, oni pričaju Isusu, čak pjevaju Isusu. Ali isto kao tamo, kao što po židovci su rekli, Isus je dobar, ali nije dovoljan. Neki religije sada, danas to kaže. E vi znate o čemu pričam. Svi smo naučili to. Da trebamo vlastitim trudom završiti Isusovo posao. Moramo to, trebamo to, ne smijemo to. To je kombinacija, je spoj osobnih zasluga i vjerovanje u Isusa. Da li je to pravo evanđelje? To je krivo evanđelje. Krivo je. Ajde, Hebrejima. 10. poglavlje.
Gle, 11. stih. Hoćete vidjeti krivo evanđele? 11. stih. Svaki svećenik služi svaki dan i prinosi mnogo puta iste žrtve koje nikad ne mogu otkloniti što. Da li smo mi preživjeli to? Ili doživjeli to? Da. I to postoji danas. Svaki dan. Cijeli dan. Mnogo puta. Iste žrtve. Koje nikad ne mogu otkloniti greha. Nikad. Zašto? 12. stih. A on, Isus Krist, prinijevši koliko žrtve? Jednu žrtvu za grehe. I što on radi sada? Sjedi! Što to znači? Dovršeno je! On sjedi! Uspredbi svećenicima koje što? Stoje. Svaki dan, cijeli dan. A on, Isus, prinijevši jednu žrtvu za grehe, sjedi svakda s desne strane Bogu, čekajući dalje dok se ne položi njegovi neprijatelji za podožje njegovim nogama. Doista, on je jednim esteraumenos, jednim prinosom usavršio zauvijek esteraumenos one koji bivaju posvećeni. Hajmo 18. redak. A gdje su gresi oprošteni, tu nema više prinosa za grijeh. Da li vi se slažite? Nerazumni. Ljubljani, 7. poglavlje, 22. stih. U toj mjeri Isus je postao jamac boljega saveza. Osim toga, njih je smrt spriječavala da ostanu u svećeništvu. Pa su mnogi postajali svećenici. A ovaj Isus Krist, okay, ima vječno svećeništvo jer ostaje do vijeke. Zato i može uvijek spašavati one koji po njemu dolazi k Bogu. Zašto? Jer svakda što živi da ih zagovara. Što to znači? To znači spašeni smo po milosti kroz vjeru samo u Isusu. To je to. I ako mislimo da moramo nešto još, to je krivo evanđele i završit ćemo gdje? U paklu. I trebate to razumjeti. Ne razumi, kršćani. I gle, slažite li se da oni ko ne vjeruje u Isusa, završit ću u paklu, da ili ne? Da, to je po Bibliji, jel? Slažite li se?
Slažete li se da oni koji vjeruje u drugog Isusa, isto tako oni ćete završiti u paklu, da ili ne? Da. I uvijek vam kažem, đavao se ne brine da mi vjerujemo u Isusa, ali samo ne u ovog Isusa. U ovog Isusa, da. Čekaj, Ande, to znači postoje puno Isusova? A druga Korinčanima. 11. poglavlje. Treći stih i dalje. Kao što Pavel je rekao tu. Ali se bojim, kao što zmija prevari Evu svojim lukavstvom. Tko je bio zmija tamo u vrtu? Đavao. Okay? Kao što zmija prevari Evu svojim lukavstvom, da se tako i vaše što? Misle, ključna riječ. Misle, pa elo. Đavao je otac laži. I on želi vas prevariti. Kako? Tu. Naša borba je tu. Istinita borba, truth war. Stvarno. I đavao želi lagati, pretvarati. Zašto? Da dolazi tu i tu. I zbog toga naše, kak se kaže, osjećaje ne može, ne smije nas voditi. Razumite li vi? Naše osjećaj ne smiješ nas voditi. Naš um treba voditi naše osjećaj. Kao što zmije prevari Evu svojim lukavstvom, da se tako i vaše misli ne pokvare i ne odmetnu od iskrene odanosti Kristu. Jer ako tko dođe i propovjeda što? Drugoga Isusa. Kojega mi ne propovjeda smo. Ili ako prihvaćate drugoga duha kojega ne primiste, ili drugo evanđelje koje ne prihvatiste, lijepo podnosite. Ja sam vam rekao tisuće puta, đavao, on ništa ne treba raditi u pornografiji ili u disku. Ili u svijetu. Zašto? Nevjernici su tamo. Njihova griješna priroda ih vodi. Đavao radi u religiji. I on želi da mi vjerujemo u drugog Isusa. Zašto? Đavao želi društvo u paklu. 13. stih. I on djeluje preko lažnih proroka. Jer su takvi ljudi, što? Lažni apostoli.
podmukli posljenici koji se pretvaraju kao da su Kristovi apostoli ili Kristovi svećenici ili Kristovi pastori ili Kristovi ljudi. Nije čudo! Zašto? Jer se sam Sotona pretvara kao da je anđel svjetla u religiji. Nije dakle ništa osobito ako se i njegove sluge kao požidoteli, što su učinili tamo u Galaciji. Njegove sluge pretvaraju kao sluge pravde kojima će svršetak biti po njihovim dijelima. To je to. Galaćan, 3. poglavlje. O, nerazumni Galaćani! Tko vas je općinio paskajno? Vas kojima je bio pred očima naslikan, pografan Isus Krist kao raspet esturamenos. Što se dogodilo? Oni su bili su spašeni. Bili su. Vjerovali su u pravo evanđele. Pavo je osnovio crkve tamo. Ali požidoteli su i prevarili. I oni su to primili. I zbog toga Pavel je poludio. Da li vi razumijete? I podsjetio je Galaćana na njihove iskustvo sa Isusom. 1. stih. I sada ćemo vidjeti kako podsjetio je Galaćan na njihovo iskustvo sa Bogom, Bogom Duhom Svetim. 2. stih i dalje. Od vas hoću doznati samo ovo. Gle, kad Pavel to kaže, to je kao, čak, on će vas znaći, ok? Od vas hoću doznati samo ovo. Jeste li, ta riječ je što? Primili, podcrtajte. Primili koga? Duha, Duh Sveti. Jeste li primili, ključna riječ, duha po dijelima ili pristajanjem uz poruku, ključna riječ, vjere? Tako li ste nerazumni da počevši od duha sada u tijelu završavate? Toliko li uzalud pretrpiste? Ajde, na grčkom jeziku, gle, ta riječ nije pretrpiste. Ta riječ je epathete, to znači isukan. Iskusan. 4. stih. Toliko li uzalud što ste iskusili s Bogom? Kad bi bilo samo uzalud. Drugim rečima, vi imate iskustvo s Bogom. Sjetili se? Da je to bilo uzalud? So, 2. stih. Od vas hoću doznati samo ovo. Jeste li primili duha, drugim rečima, bili su spašeni, po dijelima ili kad ste čuli Božju riječ. Odgovor je? Yes. Kako smo mi primili Duha Svetoga?
kao svaki kršćani. Efežanima, prvo poglavlje. Trinaesti stih. U njemu, u Kristu, ste i vi, što? Čuvši, ključna reč, podcrtajte, čuvši riječ istine, evanđele svojega spasenja. I kad ste čuli Božju riječ, pravo evanđele, rezultat je bio, vi ste vjerovali. Da li vi razumijete? I rezultat je bio, vi ste primili koga? Duha Svetoga. Tko je on? Opečačeni svetim i obećanjem duhom. I gle sada. On, Duh Sveti, je zalog. Što znači zalog? Vi ne znate. Joj, ja ću vam objasniti na grčkom. Arabon. Zaručnički prsten. Prsten. I on je garancija da ćemo biti na nebu. Možemo izgubiti spasenje. Gle. Zašto? Nismo izabrani. We didn't choose salvation. Nismo izabrali spasenje. Ma kako je to onda? Ma gle, drugo poglavlje, prvi stih. Mi smo bili što? Mrtvi. U kojoj realnosti? Duhovna realnosti. Zašto? Zbog naših prijestupa i greha. U kojemu ste nekoć življeli na način ovoga sveta. Tko vode ovaj svet? Đava. Po knezu koji vlada u zraku, tko je to? Đava. Po duhu koji sada djeluje u nepokornim sinovima. U takvim prijestupima i grijesima i mi smo svi nekad živjeli po željama svojega tijela. Da li je to istina? Činjenići prohtjeve tijela i slijedeći tjelesne porive i bili smo po naravi djeca Bože. Srđbe kao i ostali. Da li smo mi izabrali spasenje? Ne. Onda kako smo spašeni? Prvo poglavlje, četvrti stih. U njemu, u Bogu, nas je što? Izabrao. Kada? Prije postanka svijeta. Teta Štefica, gdje si bila tada? Ali gle, Bog te je izabrao prije postanka svijeta da budemo sveti i ne okaljani pred njim. U ljubavi nas je izabrao. Njegova ljubav nas je unaprijed odredio po Isusu Kristu za svoje sinovstvo. Bili smo djece srdžbi, bili smo izabrani da budemo što? Wow, Bože djeca. Kako je to? Po slobodnoj odluci svoje volje, ne naš.
Učinio je to da slavimo njegovu slavnu milost kojom nas je obdario u ljubljenom. U njemu, u Isusu, imamo što? Otkupljenje njegovom krvlju, oproštenje greha, po bogatstvu njegove milosti, ne po našim djelima. 11. stih, u njemu i mi postado smo baštenici, unaprijed određeni po odrebi onoga koji sve čini po odluci svoje volje, da bismo bili na hvalu njegove slave. Mi koji smo se prije uzdali u Krista. I gle sada, u njemu ste i vi, čuvši riječ istine, evanđele svojega spasenja. Spašeni smo po milosti kroz vjeru u Isusu. I povjerovaši, opečaćeni svetim i obećanim duhom. On je arobon, zakletva, polog, zaručnički prsten, naše baštine za stečeno otkupljenje na hvalu njegove slave. Da li smo izabrali naše spasenje? Ne. Možemo izgubiti naše spasenje? Ne. Hvala komu? Bogu. Hvala Andri. Hello. Andri je bio mrtav. Hvala Bogu, Andre, mi smo čuli Božju reč o tebe. Super. To nije moja reč. Vi ste čuli. Ja sam samo bio instrument. Instrument. Oh, ja znam tu reč. To je to. I zbog toga uvijek govorim vama iz Božje reč. Zašto? Kad čujete Božju reč, bum! Isus je prografan pred vama. Naslika. Vi razumijete što znači da je Isus bio razapet za vaše grehe. Vi razumijete što znači da je on platio, potpuno je platio, dovršeno je. Tetelestaj. Jednom zauvijek. Vi ste to vjerovali. Iz Božje reč. Ne od mene. I rezultat, vi ste primali Duha Svetoga. Vi ste zaručni. S Isusom. I taj prsten je garancija da ćete biti s Isusom zauvijek. Kako možete vjerovati u drugo evanđele, ne razumni tikvani? Kako ste vjerovali u Isusa? Kad ste što? Čuli njegovu riječ. Kako ste primili Duha Svetoga? Kad ste, čuli Božju riječ. Onda objasnite mi. Kada ljudi vidje neku viziju o Isusu ili o Mariji,
ili o Pavlu. Što je to? O, Andrej, to nije fair. Čitao sam, ne znam, u posljednje vrijeme, kad nekoliko muslimana tamo negdje u njihovoj zemlji vidjeli su viziju o Isusu i vjerovali su u Isusa. Čak su umrli, bili su ubljeni od drugih muslimana. Andrej, čekaj, ti mi kažete, nisu? Andrej, objasni mi. Mi smo naučili danas kako vjerujemo. Kad što? Vidimo nešto ili kad čujemo nešto? Čujemo. Vidjeli smo kako, mi smo naučili kako primimo Duha Svetoga. Kad vidimo nešto ili kad čujemo nešto? Kad čujemo. Ne znam da li ste čitali, u posljednje vrijeme neki muslimani su, navodno, vidjeli jednu viziju o Isusu. Okay? I oni su vjerovali u Isusa. I kad drugi muslimani su to čuli, oni su ih ubili. Pitanje, da li su oni muslimani, da li su stvarno vidjeli viziju o Isusu? I da li su stvarno vjerovali u Isusa? Sjetite li se, postoji puno Isusa. Sad ćemo vidjeti nešto. Prva stvar, otkrivenje. 22. poglavlje. I nažalost, mi ćemo, samo ćemo završiti jedan stih danas. Oh well. Otkrivenje. Gle što Bog je rekao na kraju njegove riječi. 18. stih. Svedočim svakome koji čuje riječi proroštva ove knjige. 66 knjiga u Bibliji. Ako tko što dometne ovome, Bog će njemu poslati što? Zla opisana u ovoj knjizi. I ako tko oduzme od riječi knjige ovoga proroštva, Bog će oduzeti njegov udio na stablu života i u svetome gradu, o čemu je pisano u ovoj knjizi. Drugim riječima, Bog je rekao, hello, gle. Božja riječ, 66 knjiga. To je Božje otkrivenje. Okay? I to je to. Sve što želimo znati o Bogu, o Isusu, o spasenju, sve je tu. I to je Božje otkrivenje i po Božoj riječi to je posljednje otkrivenje. To je to. Isus je došao prvi put i on će se vratiti koliko puta? Još jednom. Između toga nema vizije. O, čekaj, Andrija. Objasni mi onda što se dogodilo. Ljudi su vjerovali, čak su umrli za Isusa. Aha. Ajde, druga Solimjanima.
Druga Solimljanima, drugo poglavlje, sedmi stih. I završit ćemo tu. Pavao priča o Antikristu tu. Antikrist ko će doći prije Isus će se vratiti. Ali Biblija nam kaže da je duh Antikrista, on postoje. Okay? I gle, sedmi stih, doista. Otajstvo bezakonja, to je Antikrist, već djeluje. Samo treba da se ukloni onaj koji sada sadržava. I onda će se pojaviti bezakonik, to je Antikrist, kojega će gospodin Isus ubiti dahom svojih usti i uništiti sjajem svojega dolaska. Ali gle sada, prije nego će Isus se vratiti. Bezakonik, Antikrist, dolazi po komu? Sotaninu, djelovanju. Sa svakom što? Silom. I znacima. I što još? Lažnim što? Čudesima. Zašto? I sa svakim nepravednim zavaranjem onih koji što? Propadaju. Zašto oni propadaju? Jer ne primiše ljubavi istinite da bi se spasili. Ljudi ne žele to. Ne, pokazi mi nešto čudo. Želim to. Isto tako ovaj čovjek na trgu koji je bio. Ljudi su išli tamo. On je bio na stage. I on je... ljudi su... primio sam energiju od njega. Što? Nerazumni tikvani. Neki svećenik sada. Dolje negdje tu u Hrvatskoj, ljudi idu tamo u veliko mnoštvo. I on stavi ruku tam, čudesa. Od Boga, stvarno od Boga. Što nam Biblija kaže? Od đavla. Mi imamo... nešto čudo u našim rukama. Naj. Biggest miracle. Najveće čudo. Tu. Bože otkrivenje. I Bog će govoriti nama preko njegove riječi. Ne izvan njegove riječi. Bog će pojaviti? Će se pojaviti tu. Ne izvan njegove riječi. Izvan njegove riječi je od đavla. Ok, Andrej, objasni što se dogodilo tamo sa muslimanima. Nisam bio tamo, ali ako... su vjerovali u Isusa bez Božje riječ, onda su vjerovali u drugog Isusa. Ma kako je to? Oni su vidjeli viziju. Super, od đavla. Čekaj, Andrej, đaval je dao viziju o Isusu da ljudi mogu vjerovati u Isusa? Da.
Đavao se ne brini da ljudi vjeruje u Isusa. Samo on ne želi da oni vjeruje u ovog Isusa. So, gled sad. Znate li, u posljednje vrijeme i sve, kršćani su htjeli ići tamo, misionari, propovjediti Božju riječ. I da li su muslimani za ili protiv to? Protiv. Da li je đavao za ili protiv to? Protiv. Možda đavao im je dao viziju o drugom Isusu. Oni su vjerovali u drugog Isusa. I onda njihovi friendovi su... I ostali su rekli, nikad neću vjerovati u Isusa zato što ne želim završiti kao i njih. I đavao kaže, gotov sam. Da li vi razumite? Kako on pretvara, kako on pretvara kao anđel svjetla. I mi trebamo biti čvrsti tu. Moramo. Zato što đavao on želi vas baskajno, ovako, samo tako, malo, malo, malo. Krešo, moraš se krstiti prije nego možeš biti spašen. To je drugo evanđelje, krivo evanđelje. Ako želi se krstiti, super, već si spašen. Ako stavimo nešto plus ono što Isus je učinio, to je heteros đavolsko evanđelje. I vi znate puno ljudi koji su ovako. Oni vjeruje u Isusa. Da li su ikad čuli Božju riječ? Da li su ikad čitali Božju riječ? Ne? Onda nikad nisu primili Duha Svetoga. I nisu spašeni. Nisu. Zašto? Čitali smo danas. Kako vjerujemo, kad čujemo, ne vidimo, ne preko naših roditelja, kad čujemo pravo evanđelje, kako primimo Duha Svetoga, kad čujemo pravo evanđelje. Bez toga, ljudi vjeruje u drugog Isusa. Ljudi su primili drugog Duha. I ljudi su nerazumni. Tikvani. Mi trebamo biti čvrsti. I kad netko vam kaže, hej, bio sam na avionu, gledao sam preko prozora i vidio sam Isusa. Bravo. To se zove novo otkrivenje. I Biblija nam kaže, to je dovoljno otkrivenje. Kad netko kaže da je Marija došla, to se zove novo otkrivenje. To je izvan Biblije. I Marija nije kriva. Čovjek je. Kad netko kaže, vidio sam to, vidio sam to. I? Bravo. Ja sam vidio Tito jučer. I?
Vidio sam Napoleon jučer. I? Čujemo Božju riječ. Vjerujemo u Isusa ko nam Božja riječ objasni. I primimo Duha Svetoga. Kad čujemo Božju riječ. I ne smijemo biti nerazumni tikvani. I ne smijemo dati đavu mjesto nas paskajno. Amen. Možemo se moliti. Joj, jedan stih danas. A dragi Isuse, hvala ti što si nam pokazao tvoju ljubav dok si bio na tom križu. Kako si platio za naše grehe, kako si umro za naše grehe, kako si uskrsnuo za naše i platio za naše grehe. Jednom za uvijek. I vjerujemo to. Sigurni smo da si platio za svaki greh što smo počinili i što ćemo počiniti. I zbog toga znamo da ne moramo vlastitim trudom probati završiti tvoj posao. Već je dovršeno. I hvala ti, dragi Isuse. I želimo biti pronicljivi. Da možemo vidjeti kada đavao počne prevariti kao anđel svjetla. Želimo biti mudri, pronicljivi, hrabri. Da možemo objasniti drugima o tvojoj istini. Želimo objasniti drugima koji su sada nerazumni, tikvani. Izgubljeni su. Molim da daj nam snagu da možemo biti hrabri. Da možemo biti vjerni. Da možemo im pokazati tvoju ljubav preko tvoje riječ. Da oni mogu biti stvarno spašeni. U ime Isusa Krista. Amen.